Ja sam pošteno radio, izlagao sam se opasnosti da me uhvate i oteraju na robiju. Gospodin Franjo Lucić, izvolite. Hvala lijepo, gospodine predsjedniče. Pa evo ja bih replicirao, odnosno rekao nekoliko riječi. Moj kolega Bagarić je doista ovdje rekao sve i ja bih samo ispravio, jer je ovdje bilo riječi i o doktoru Andriji Štamparu, gdje evo pojedini kolege iz suprotnog tabora doista žele obezvrijediti i one ljude koji su stvarali zdravstvo i ove danas koji vode ovo zdravstvo. A ja ću samo napomenuti koliko oni vode o tome brigu, da su istu bistu koju su dobili iz javnog zdravstva u gradu Požegi postavili na željeznički kolodvor. I to ni manje ni više nego ovaj naš zastupnik kojega ovdje nema već 8 dana, gospodin Ronko. Pa evo vidite koliko oni vode brigu i na taj način. Dakle, doktor Andrija Štampar, koji je rođen u mojoj općini, postavljen na autobusni kolodvor ko da je bio prometnik. Pa to je sam dokaz koliko se uopće vodi briga o ljudima koji su ostavili duboki trag u zdravstvu i koji su stvarali zdravstvo u Republici Hrvatskoj. Hvala lijepo.
svakog dana mislim na sebe. Slušam vijesti i zato boli me. Tisuće generacija ma noćas kapava. Zna se samo jedna istina. Svakog dana mislim na sebe. Broj kune, marke, dolari. Tisuće i tisuće, ma preko milijun. Ja sam jedan hrvatski tajkun. Da, tajkun, moja domovina. To je moja banka, moja tvornica BMW, moja jahta, moja vila. I novi dan se rađa, pogrete ne prestaju. Tvornice nestaju. Svakog dana mislim na sebe. Čekaju me banke švicarske. O Bože, čuvaj Hrvatsku, odoh ja u Njemačku. I odande lijepo glasat ću. Svakog dana mislim na sebe. Već polako spremam ja svoje kofere. Dvornice u stečaj, radnike na ulicu. Nek poljube me u guzicu. Ima Boga, NK Kroacija.